Anka Mrak Taritaš je danas povukla paralelu sa potresom koji je pogodio Zagreb 1880. Kaže da smo bili na periferiji monarhije pa je svejedno obnova išla nevjerojatno brzo, a da se danas kaže ne može, nema za što uopće uplatiti ako bi htjela govoriti što bi trebalo bolje, jer po njoj nije napravljeno ništa. Penava kaže nula. Ja se ne sjećam kakva je bila obnova u ono vrijeme, ne znam, možda ona ima neka druga sjećanja. Dobro, ali mislim, kako bi je jasno da u ovom... Ajmo biti realni, a šta gospođa Mrak Taritaš zna o obnovi iz 1800 i neke godine, to su nagađanje, jel to trajalo 2, 3, 5 ili 10 godina, atraktivna je usporedba, ali govoriti sada konkretno o brojkama i dinamici obnove nije ozbiljno. Ponudila ona je jednu drugu usporedbu, 200 novih kuća u Gunji u godinu dana na poplavu. Pa o Gunji bi se svašta moglo govoriti, ne samo o dinamici obnove, nego i o cijenama. Dobro, a što se dinamike tiče? Što? Mislim, ne brine li vas nakon 2 godine to što sve što zapravo vladite za reći da imamo novog ministra? Pa rekao sam, očekivanja od novog ministra su velika, trebaju biti velika i obnova se mora ubrzati. Kad kažem da se obnova mora ubrzati, jasno vam je što mislimo ove protekle 2 godine. Međutim, u ove 2 godine nije napravljeno, kao što neki govore, baš ništa. Napravljeni su i određeni pomaci. Kad pogledate broj kuća koji je do sada stavljen u funkciju, broj kuća koji kreće sa obnovom, kreće i konstruktivna obnova u gradu Zagrebu. Dakle, ne volim kad stvari bojamo samo crno-bijelo, ima ovdje i stvari koje su napravljene, ali koji se u medijskom prostoru često prikazuju kao da nije napravljeno ništa. Međutim, bez obzira na sve to, sada smo ovdje s novim ministrom, sa sredstvima koje imamo iz Fonda solidarnosti, sa pripravljenim projektima, sa osobama koji žive još uvijek u kontejnerima, ne bi trebali živjeti u kontejnerima i očekujem da će se puno bržom dinamikom stvari ipak napraviti boljima. Imate li vi unutar HDZ-a neku dinamiku koju očekujete od novog ministra, neki rok? To morate pitati naše kolege u vladi, mi želimo da to bude što prije. Zna se koji je rok za korištenje sredstava iz Fonda solidarnosti, dakle to je lipanj iduće godine i očekujem da se sva ta sredstva utroše do tada, kao i što očekujem da se do kraja godine najveći broj ljudi, ako je moguće i svi, iz kontejnera prebace u svoje domove, odnosno kuće. Hvala.